U povodu obilježavanja svjetskog dana autizma i pružanja podrške osobama s autizmom i njihovim porodicama, Centar za ranu intervenciju Mali svijet Lukovac danas je realiziralo centralnu manifestaciju uz prigodne programske sadržaje. Ukazano je na brojne probleme sa kojima se suočavaju osobe iz autističnog spektra. Svjesno smo danas i napravili tu okupljanje i druženje uz Pris Petin, Kolačić, animatori i sve ostalo i pozvali se osnovne redovne škole čisto da bi mi napravili tu jedan dio te inkluzije o kojoj se toliko priča, jednostavno da u svemu tome vidimo da u suštini različitosti granice ovdje ne postoji, da smo svi u suštini, ne mogu reći isti jer mi stvarno jesmo isti, to se ne treba ni potencirati toliko. Naša poruka je danas stvarno da su djeca djeca i da svi zaslužujemo jednaka prava i da smo svi pod ovim nebom isti. Kroz prigodan program javnost je educirana o prirodi ovog poremećaja, životu sa autizmom, potrebi i načinima podrške. Današnji događaj podržali su Lukovačke srednje i osnovne škole, obdaništa, predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti našeg grada i kantona, kao i udruženja i brojni građani. Svi oni saglasni su u jednom da je potrebno više senzibiliteta i konkretne pomoći osobama sa autizmom. Autizam nije bolest, to je jedan neurorazvojni poremećaj koji ostaje za cijeli život i najznačajniji znači, dio i koraci koji se mogu uraditi da se poboljša to stanje djece s autizmom je u najranijoj dobi. Što mi, nažalost, kao porodice i kao ta djeca ne imamo još uvijek uređeno u našem sistemu i mi imamo sreću na području Tuzlanskog kantona da imamo centar za ranu intervenciju Mali svijet koji pohađa oko 200 djece i možda i više iz Tuzlanskog kantona, pa čak i šire, i to je zaista jedna pomoć djeci, roditeljima, svima nama, ali evo u sistemu, nažalost, mi još uvijek nemamo tu ranu intervenciju. Trenutno je u fazi otvaranje ustanove, javni ustanovi centar za autizam, ali tamo prema najavama prvo će biti primljene starije osobe s autizmom. Počet ću. Tamo smo gledali na ovim spotovima, svi su govorili ja volim nekog sa autizmom, pa ako mogu zloupotrijebiti situaciju pa kazati ja volim svakoga sa autizmom. Dakle, radi se stvarno nečemu o čemu jako malo znamo. Možda da nije ovakve manifestacije i da nije malog svijeta koji je najveći svijet koji mi imamo na području našeg grada Lukovca i mi bismo znatno manje znali. Dakle, autizam ima raznih svojih oblika, vrlo je prisutan u našem okruženju i kao što neko reče malo čas, za razliku od mnogih drugih datuma koje obilježavamo jednom godišnje i možda se nema potrebe sjetiti toliko često, autizam je nešto što porodice koje imaju u svojoj kući djecu žive svaki dan. Dakle, nesporno je da se naš humanizam na neki način može gledati kroz podršku ljudima ili posebno mladim koji imaju ovako stanje i ja se zahvaljujem osobama od Amre Fatušić pa do svih koji danas rade, koji su učinili našem gradu tako jednu lijepu stvar da imamo Mali svijet na našem prostoru. Mislim da to je jedna stvar na koje građani mogu i takako biti ponosni. Jedna od mojih velikih strahova je kako osigurati da to preživi, jer znate da se ne finansira, da nas živi od dana u danu. Mi vidimo u normalnom životu kad nedostaje komunikacije kako se među nama dese velika nerazumijevanja i konflikti. Dakle, možemo zamisliti kako je u svakom od tih malih svjetova. Partneri u ovom projektu bili su Centar za kulturu i javna ustanova Radio Televizija Lukovac. Mi smo u posljednje vrijeme počeli da djelujemo proaktivno, te smo u tom smislu i sami počeli da organizujemo neke kampanje kojima nastojimo podići svijest javnosti o značaju rane intervencije autizma, o načinu interakcije i komunikacije sa osobama koje imaju autizam i njihovim porodicama. Njihovi životi nisu laki, suočavaju se sa brojnim preprekama, a mi onoliko koliko je u našoj moći nastojimo ih otkloniti. Centar za kulturu naravno je uvijek jedna velika podrška ovakvim humanim djelima i naravno da ćemo zajedno sa organizacijom koja se direktno dakle bavi radom sa djecom sa autizmom, Mali svijet, naravno da ćemo im uvijek otvoriti vrata, da ćemo zajedno sa njima proslavljati svjetski dan djece sa autizmom. Tako da današnja sala koja je bila ispunjena dječjim osmijesima i svim tim divnim ljudima koji radi sa takvom djecom nam definitivno puni energiju i daje krila da nastavimo dalje ovim tempom.
U okviru manifestacije prisutni su mogli pogledati stručno-edukativnu monodramu pod nazivom Kako razumjeti mene s autizmom, režisera Jasmina Salkića, koji na interesantan način pokušava predstaviti i približiti javnosti život i borbu jednog dječaka s autizmom. Iako je kao dio programa bila planirana i šetnja gradom, zbog loših vremenskih prilika ista nije realizovana, no lukavačko nebo, uprkos sivilu, ispunili su plavi baloni koje su mališani na kraju puštali zajedno.